Čekaj. Ej, bok svima, ja sam Anđa i danas imam u gostima svoju veliku zvijezdu idola, ženu koja je oblikovala moju glazbu. Ja sam isto bila rokerica. Kako je dobro vidjeti te opet i staviti ruke. Ha? Hvala ti što si me pozvala u svoj podcast. Ladies and gentlemen, Sanja Doležal! Anđa Marić! Ej, Sanja, kako uspiješ biti tak lijepa? Anđo, malo prije smo pričale, ja pa si rekla da... Ja govorim o cijelom paketu. Okay. Ti si iznutra i izvana. Rekla si da moramo naučiti prihvatiti komplimente, prije svega hvala ti. Ne znam, imam dosta godina. Dosta. Lagano je biti lijepa kad si mlada. Slažem Svi se. Svi smo bile lijepe i mlade. Slažem se. Ajde, ti nešto... budi lijepa u tvojim godinama. Nešto zahvaljujem mami i tati. Nešto zahvaljujem vjerojatno unutarnjem miru, spokoju i prihvaćanju. Dakle, bore su sastavni dio mog života. Ponosna sam na njih. Puno sam se smijala, nešto i plakala. I... dobro se s tim nosim. Ljepotice moja. Da, to sam htjela reći. Zapravo, kako je Luisa Hay rekla, zar to nije istina? Na licima odraslih ljudi i starijih pogotovo se vidi cijeli životni vijek njihovih misli. Kakvu kvalitetu misli su imali. Jesu bili zahvalni, jesu bili radosni, jesu bili ogorčeni. To je prekrasna rečenica i to zapravo treba si osvijestiti svaki dan. I utješno je, zahvaljujući ne samo Luizi, nego i mnogim učiteljima, ono što nismo često svjesni, da možemo birati svoje misli. Isto kao što je normalno da dođe evo oblak, koji će za čas nestati, pokazat će se vedro nebo, isto tako može doći nekakva ružna i crna misao. I to je normalno. I to su oblaci, sam ju pustiš da prođe. Tako, ti svjestan si nje, prihvatiš ju, kažeš hvala ti što si došla, ali ja te ne trebam. Da. I pustiš ju dalje pustiš. I možeš izabrati dobru misao. Ali mislim da ti još bolje od mene to znaš. Ali to sam htjela čuti, bravo Sanja. I znaš kaj je, i ti si doživala jako teške stvari. I ostala si bez svog partnera i glazbenog partnera. Vi ste bili i glazbeni i najbolji prijatelji. I ono, stup cijelog tog života si bila i ti njemu i on tebi. I ti si se uzdigla iz svega toga i izašla kao totalna kraljica sa emisijama na televiziji. Evo te opet, imaš turneju sa bendom koji je ono... oh my god, već ono desetljećima crpate naš ukus glazbeni. Baš sljedeće godine će biti 55 godina, a ove godine je 40 godina otkad sam ja u bendu. Yeah. To što si rekla, sve sam preživjela. Ma, i znaš i sama, nije lako. Ima dana kad lupaš glavom u zid, a ima dana kad se nasmiješiš leptiru na vilu. Ali to je život. I malo prije kad smo razgovarale, si rekla da ne treba shvaćati sve preozbiljno. Da, nismo još, čini mi se, ljudi na tom nivou svijesti da kažemo sve ovo prolazno, sve ovo na neki način igra i mi pomičemo te nekakve čunjeve. U teoriji ja to znam, ali u praksi znaš i samo da zna se dogoditi. Gle, ja i svaki dan moram sebe dizat. Da. I to doslovno. I ono, ne, bit će sve u redu, Anđa, ti ćeš ovo uspjeti, sve u redu. Imala sam baš tremu prije danas zbog ovog intervjua, nisam htjela da me čekaš, imala sam još neke obaveze prije. I onda, koliko zapravo posla sama ja radim na sebi, sebe koučam, možeš ti to, ajmo, stići ćeš sve. To je poanta života, zar ne? Je i svakodnevan posao, dakle to nije nešto, ne možeš pročitati jednu knjigu samo pomoći ili već bilo koju i reći ok, sad to znam, ali neću živjeti tako. Zato se ja zapravo tebi i jako, jako divim jer ti si sva ova znanja
usvojila i zahvaljujući njima se boriš. Eto. Pa gle, niš nije lagano. Zaki ljudi razmišljamo, joj, život je lijep i lagan. Ne, nije, on je težak, život je sranje. Šta ćemo mi napraviti iz njega, to je samo na nama. Šta je lagano? Je lagano složit burek? Je lagano speć picu ili gibanicu ili ne znam? Ne, nije, ali ako to voliš, ako te veseli, onda to naučiš. I ako puno puta probaš. Da, tako je. Svaki put je bolje. Iskustvo, iskustvo. Ja ne bih rekla da je život, ali bih rekla, i to govorim svojim klincima, da život nije samo cvjetna livada. Da. Na livadi ima, evo vidiš, kamenčića, ima korijenja koji vire pa se možeš upiknuti, pojedit, spotaknuti. Ima korova, ima bodljikavog bilja, ali ima i prekrasnog cvijeća. Ti si moj cvjetić. Hvala ti, Sanja, i imaš pravo, neću više govoriti da je život s... Da, nemoj. Život je srećica i s... sreća. To je isto cvrat, sreća. Moram ti priznat, sreća i kad se dobro... Kakva mudrost! Velika sreća! Evo, hvala svima, vidimo se sljedeći put. Bok!